Sklapaju se dronovi, kako se kaže, zove dron, kada dron se zove dron. da nije tužno i tragično, bilo bi smiješno, ali slažem se s vama, ozbiljno je. Moram da vas obavijestim da je zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara, gospodin Košarac, već zatražio da se hitno održi sjednica obaveštajno-bezbednostnog odbora i da se na tom odboru hitno razjasne informacije koje je očigledno potpuno neodgovorno, neozbiljno i sa namjerom da laže iznio Zukan Helez. Mi, naravno, želimo i imamo pravo da znamo gdje se proizvodi bilo kakvo oružje koje bi moglo da se koristi protiv određenih građana Bosne i Hercegovine. U ovom konkretnom slučaju jasno nam je da Zukan Helez ima namjeru samo da cilja i da gađa građane Republike Srpske, ali u takvom nečemu sigurno neće uspjeti. Republika Srpska zna kako da se odbrani, kako da se na prvom mjestu politički zaštiti od neozbiljnih spadala diletanata poput Zukana Helaza.